Matej Hrstić je juče raskinuo ugovor, sve dogovoreno, on odlazi u Limoges na pola godine, ovaj drugi dio sezone. Njemu mi želimo sve najbolje, njemu ističe i na kraju sezone taj ugovor i jednostavno vratio se poslije te ozljede i odigrao je dobre role, ali ipak očekuje možda da bude prvi negdje igrač, tako da je u Limožu gdje je puno ima ozlijeđenih igrača, otvorio se taj put i on je u dogovoru s nama i stvarno super korektnim. Smo izašli mu u susret i pustili ga da ode u Limožu. Naravno, mi u klubu ne spavamo i sigurno ćemo se pojačati za sljedeću polusezonu i sigurno da skautirali smo neke igrače i razgovaramo i u roku jedno desetak dana ćemo donijeti odluku da to mjesto naravno popunimo sa nekim drugim igračima. Ja bih još nadodao to da bi se zahvalio stručnom stožeru i razgovarali smo sa trenerom Obrvanom i juče i prekliče i možemo, kad podvučemo crtu, biti zadovoljni s ovom polusezonom. Sigurno i mi nismo nerealni i to što smo očekivali, to je tu negdje. I on isto kaže da je jako puno imao problema i ozljeda i svega toga, da on smatra da je imao cijelu momčad na okupu u polusezonu, da nije bilo tih nekih ozljeda, da možda bi još uhvatili nekih od dva, ali što i je bilo, tu smo bili blizu. Uglavnom, na dobrom smo putu, drugi dio sezone očekujemo ovakav nastavak, što je rekao direktor.